Drage sedmašice i sedmaši, evo nas u satu ponavljanja gradiva povijesti hrvatskog književnog jezika. Kako bolje ponavljati nego provjeriti svoje znanje, vidjeti jeste li nešto propustili ili vam nešto nejasno ili vam je sve jasno pa ćete na ova pitanja odmah odgovarati. Ako vam treba nešto dulje vremena za odgovoriti na postavljena pitanja, onda si slobodno stopirajte ovu snimku pa nastavite nakon što odgovorite točno ili krivo, kako god. Vrijeme je sada da izvježbate i naučite. Prvi zadatak kaže vam da odgovorite na zadana pitanja. A prvo pitanje vas traži da navedete ime autora prve hrvatske slovnice. Možda se pitate što je slovnica. Prisjetimo se, slovnica je drugi naziv za gramatiku. Naziv prve hrvatske gramatike ili slovnice je Temelji ilirskog jezika u 2 knjige. Tu ćemo obratiti pozornost kako je autor hrvatski jezik nazvao ilirskim jezikom. Vjerujem da se sada već dobro sjećate da je njegovo ime Bartol Kašić. Bez zadatak. Navedi puno ime prvog hrvatskog rječnika. Možda će vam pomoći informacija kako je on napisan 1595. godine ili možda informacija kako je njegov autor Faust Vrančić. Ako vam je pomoglo, onda ste sigurno krenuli zapisivati, odnosno odgovarati jedan od najduljih naslova koje ćete morati zapamtiti, a to je rječnik 5 najodličnijih europskih jezika latinskoga, talijanskoga, njemačkoga, dalmatinskoga i mađarskoga. Zaustavit ćemo na trenutak se oko ovog naziva dalmatinskoga. Dakle, dok Kašić hrvatski jezik naziva ilirskim, Vrančić je u rječniku hrvatski jezik nazvao dalmatinskim. C zadatak, tko je napisao kratku osnovu horvatsko-slavenskog pravopisanja. Nadam se da to znate, jer njegovo ime i nije tako nepoznato. A njegovo ime Ljudevit Gaj. Drugi zadatak. Zaokružite slovo uz točan odgovor. Pa dakle, je li misal po zakonu rimskog dvora, o kojem ste učili više u 6. razredu, prva hrvatska gramatika, pravopis, tiskana knjiga ili rječnik? Naravno, točan je odgovor da je misal po zakonu rimskog dvora prva hrvatska tiskana knjiga. Naša prva hrvatska tiskana knjiga tiskana je već 1483. godine, a tiskana je 22. veljače. Izuzetno važno reći kako je ta knjiga pisana na hrvatskom jeziku i to na glagoljici. Treći zadatak. Zaokruži slovo uz točan odgovor. Ljudevit Gaj bio je reformator gramatike ili slovnice, slovopisa, pravopisa ili književnosti. Točan je odgovor slovopisa. Ne radi se o tome kako pišemo slovo. On je apsolutni bio reformator pravopisa. Sad, što se pod time misli? Dakle, kad govorimo o pravopisu, govorimo o pravilima dobroga pisanja u skladu s normama hrvatskog književnog jezika. Kad govorimo o Ljudevitu Gaju, spomenuli smo već kako je on bio pravi reformator, odnosno kako je u pisanje uveo glasove kao što su č, ć, š i ž. Točnije rečeno, za te glasove koristio slova s dijakritičkim znakovima. Dakle, č, ć, š i ž, te upravo zbog njega našu latinicu nazivamo gajica. Molim da to zapamtite. Naziv gajica. I posljednji zadatak. Poveži autora s njegovim djelom tako da uz naslov napišeš odgovarajuće slovo. Što se tiče Marka Marulića, o njemu valja nešto više reći, a njega ćemo spojiti s Juditom. Kad govorimo o Marku Maruliću, treba reći kako je on rođen 1450. umro 1524. te je pokopan u crkvi Svetoga Frane u Splitu. Juditu je napisao 1501. a ona mu je tiskana tek 1521.
Pa ako onda krenete pisati kakav roman danas koji možda tematizira koronavirus, onda će ona biti objavljena 2040. godine. Dobro je to, treba imati strpljenja. Što se tiče Marka Marulića, on je imao nekoliko nadimaka, odnosno u 20. su ga stoljeću počeli nazivati Maru, zatim su ga zvali Splitski začinjevac, a ono kako ga mi najradije zovemo, a to je otac hrvatske književnosti, upravo zbog njegovog dijela Judita. Marko Marulić imao je 7 braće i sestara, a posebno bratsku nježnost pokazivao je prema mlađoj sestri Biri. Ona je bila upućena u samostan, a Marko je slao svoje šaljive sastave na hrvatskom jeziku. Čime se Marko Marulić bavio dok je još bio mlađohar, pa on je volio ići u ribolov, kao i svaki pravi Dalmatinec, pjevao je podoknice ili serenade, pisao je ljubavne pjesme i odlazio je na izlet u Solin. Moramo ipak nešto više reći, dakle, o ovom našem ocu hrvatske književnosti. Važna je njegova Judita, napisana 1501. tiskana 1521. Za Antuna Mihanovića se isto sigurno čuli i to još vrlo rano, možda tamo negdje u 1., čak i 2. razredu, a njega ćemo spojiti naravno sa hrvatskom himnom, koja je prvi puta objavljena pod nazivom Horvatska domovina, a nju naravno danas znamo pod nazivom Lijepa naša. Što se tiče Bartola Kašića, o njemu smo danas već pričali, pa ćemo ga spojiti sa prvom hrvatskom slovnicom, odnosno gramatikom, nazvanom Temelji ilirskog jezika u 2 knjige. Ona je pisana na latinskom. I ostavam još na kraju Petar Preradović, pa ćemo njega spojiti s pjesmom Zora puca, a nastavak je Zora puca, bit će dana. Petar Preradović jedan je od značajnijih iliraca, a uz njega se ističu svakako Stanko Vraz i već spomenuti Ljudevit Gaj. Toliko u vezi ponavljanja. Ako vam nešto nije jasno, svakako provjerite ili u prethodnom videu koji se tiče povijesti hrvatskog književnog jezika ili pak u svojim udžbenicima i radnim bilježnicama.